Još od malih nogu aktivno sudjelujem u kulturnom životu Blata kroz razna kulturno-umjetnička društva. Kulturna baština mog mjesta naučila me da sve što radim, radim sa srcem. Kultura je ono što oblikuje ljude i mjesto. Stoga moramo poticati rad naših mužika, klapa, zborova i kompanije, kako bi mlađe generacije imale što više mogućnosti za razvoj svojih potencijala i talenata, a starije generacije nastavile prenositi tradiciju na mlađe. Kulturu i politiku lako je povezati. Ono mora održavati kulturnu i duhovnu baštinu, a na nama je da razvijamo i potičemo svaki oblik kulturnog umjetničkog stvaralaštva. Zašto Franciska? Odgovor je jednostavan. Želim biti sa ljudima koji poduzimaju nešto, želim biti sa ljudima koji rade i podupiru jedni druge u tom radu. I želim biti sa ljudima koji rade za sve opće dobro, a Blato može, mora i zaslužuje bolje. Sad je vrijeme.